Mitt namn är Urban Holm. Jag är tränare för svenska ungdomslandslaget i brottning. Brottning är den absolut mest kompletta idrotten och den bästa. Mein Name ist Mario Schindler, ich bin Trainer beim österreichischen Ringsportverband und Ringen ist für mich die beste Sportart. Ovi dečki s početka, švedski i austrijski trener, koje možda i niste sasvim razumjeli, zapravo su bili sudionici još jednog sjajnog sportskog događanja u nas. I samo su nam dali neku svoju verziju onog našeg Hrvanje je zakon. U posljednje vrijeme zajednica ovog borilačkog sporta kao da se natječe tko će nam donijeti raznovrsnije i kvalitetnije natjecanje, a slijedi nam i još jedna takva priča. Ovoga puta ponovno smo u našoj metropoli gdje je održan tradicionalni 22. Croatia Open, sjajan međunarodni turnir za uzrast kadeta. Zaslugom svih organizatora i ovo je natjecanje sve bolje i sve jače iz godine u godinu. Došlo nam je 8 reprezentacija, što je veliki uspjeh za naš savez, za hrvatsko hrvanje. Croatia Open u najjačem izdanju, kao što smo obećali, znači iza nas je božićni turnir koji je bio sa 10 reprezentacija. Zagreb Open u odličnoj organizaciji, prvi seniorski turnir pod organizacijom Saveza hrvatskih sportova grada Zagreba i evo Croatia Open u najjačem izdanju sa 8 reprezentacija kao jedno od izbornih natjecanja za reprezentaciju i za nastup na prvenstvu svijeta ove godine. Kao što Pavelić kaže, odličan je bio broj reprezentacija i mladih Hrvaća, što na spomenutim posljednjim natjecanjima postaje već prekrasna tradicija. Da vam podastremo i brojke, ukupno se natjecalo 87 Hrvaća, uz goste iz Slovačke, Slovenije, Švedske, Italije, Mađarske, Češke i Austrije. Domaće su snage predstavljali Hrvaći iz 13 naših klubova. Na 3 su strunjače od ranog subotnjeg jutra trajale borbe u čak 10 kategorija, s tim da su, kao što je uobičajeno na turnirima ovog tipa, težinska odstupanja dozvoljena do 1 kg. Bilo je tu odličnih borbi kadeta na pretek, a svima se jako svidjelo nastupati u Zagrebu. Jako sam zadovoljan s kvalitetom Hrvaća i reprezentacija. Bilo je mnogo sjajnih mečeva, u tijeku su pripreme za svjetsko prvenstvo, pa ovi mladi Hrvaći imaju priliku ovdje se dobro pripremiti za to natjecanje. This competition was a very good level for our wrestlers. Ovo je natjecanje jako dobar nivo za naše Hrvaće, a opet nema nekih kao primjerice Ukrajine ili Armenije, koji su prejaki za nas. Već smo pomalo navikli da upravo Hrvatska, barem kada je domaćin, često odnosi momčadsku pobjedu na ovim turnirima, no ovoga puta to nije bio slučaj. Iznimno jaka međunarodna konkurencija iznjedrila je Mađarsku kao ekipnog pobjednika na kraju. Pozdrav, moje ime je Zoltan Fodor i bilo nam je izuzetno zadovoljstvo sudjelovati na ovom turniru. Pripala nam je i momčadska pobjeda na kraju i to nas čini ponosnima. Moji dečki naporno rade i to im se isplatilo. Ali danas su mečevi bili vrlo teški i izjednačeni. Čestitke i svim protivnicima. Želimo doći i do godine. Možda će se oni pomniji i nešto zagriženiji kroničari Hrvanja i sjetiti ovog momka zbog njegovih sjajnih uspjeha koji mu krase karijeru. Evo samo nekih najvažnijih. Osvojio sam srebrnu olimpijsku medalju, a kao karet sa 17 godina bio sam prvak Europe. Eto, sada vidite kakav je bio trenerski kalibar na Croatia Openu. Drugo mjesto pripalo je vrlo brojnoj delegaciji Šveđana, koji su za vodećim Mađarima zaostali samo 2 boda. Gosti sa sjevera imali su razloga za veselje. Da, drugo mjesto. Sljedeći put pobjeđujemo. Hrvatska je sa svojim snagama ovoga puta završila 3. Jaka konkurencija pokazuje znači, da su došli najkvalitetniji borci, što se i pokazalo na ovom natjecanju gdje su naši najuspješniji kadeti, dakle naš Kamenjašević iz Hrvatskog kluba Metalac i mladi Majić iz Hrvatskog kluba Sesvete osvojili prva mjesta i opravdali svoj status i svoju poziciju u reprezentaciji, jer oni su i imaju ostvareni plasman na prvenstvo Europe ove godine, 5. i 8. mjesto, što potvrđuje dobar rad zagrebačkih klubova. Uz spomenute osvajače prvog mjesta, reprezentativce Antonija Kamenjaševića i Tomislava Majića, još su 4 Hrvaća iz zagrebačkih klubova osvojili 3. mjesta. Fran Šačić, Nikola Grgić, Matija Tupek i Stipo Kopljar.
Jedino hrvatsko srebro pripalo je Franu Siročiću iz Varaždinske Vindije, a treća su mjesta pripala i Mariju Bijeliću iz Slatine, Gabrielu Tkalčiću iz Pik Vrbovca te Anti Milkoviću iz Petrinje. Rezultati nisu bili nevažni, no s obzirom da su u tijeku pripreme za velika natjecanja, forma se još brusi i kod svih natjecatelja ima prostora za postizanje još bolje forme. Najveća je pobjeda ovog turnira još jedno sjajno predstavljanje Zagreba, Hrvatske i domaćeg hrvanja stranim gostima. Prepoznali su dobru organizaciju, prepoznali su kvalitetu natjecanja, došli su ovdje, oduševljeni su gradom Zagrebom, gostoprinstvom, dobrim borbama i obećaju da će doći u buduće i znači da će 23. Croatia Open biti još jači nego što je bio ove godine. I'm Markus Rakinger. Ja sam Markus Raginger i dolazim iz Austrije. Ovo je vrlo lijep grad gdje se odlično jede. Bilo je lijepo. Good to eating. It was fine. Velika je gostoljubivost tu u Zagrebu i odlično je ponovno biti u Hrvatskoj. This is my first visit here in Zagreb. It's very fine. Ovo je moj prvi posjet Zagrebu i jako je lijepo. No bio sam drugdje u Hrvatskoj, na primjer u Poreču, i natjecanja u Hrvatskoj su uvijek sjajno organizirana. The Croatian Federation are very good organized. A mi smo uvjereni da će tako biti i na najvećem hrvačkom događanju godine kojim će Hrvatska biti domaćin od 5. do 10. kolovoza. Prisjetili smo se malo povijesti da bi se okrenuli hrvačkoj budućnosti. Hrvatsko hrvanje ima veliku i uspješnu povijest, dakle ovo što ste spomenuli kroz gospodina Lisjaka, Čorka i još drugih imena, naravno u bližoj povijesti braće Žugaj, Starčevića, Etlingera, Sokola i ostalih naših medaljaša. Pokazali smo uspješnu organizaciju prvenstva Europe 2012. godine. Svjetska hrvačka federacija dala nam je povjerenje, organizirat ćemo prvenstvo svijeta. Grad Zagreb je domaćin, pokazali smo se kao dobar domaćin 2012. Sigurni smo i vjerujemo da će organizacija prvenstva svijeta biti još bolja. Očekuje se puno veći broj reprezentacija, znači prvenstvo svijeta broji puno veći broj reprezentacija nego prvenstvo Europe i očekujemo dobar uspjeh naših Hrvača. I s najavom tog hrvačkog spektakla vas pozdravljamo s Croatia Opena. Nadamo se da će se kroz sva ljetna velika natjecanja na najbolji način nastaviti odlična Hrvačka 2014. godina. Fodor Zoltán vagyok, és a birkózás a legjobb. Unite, unite, Europe. Io e te